Dragi gledatelji, dobar dan. Europski financijski regulatori upozorili su nedavno Hrvatsku da nam prijeti slom tržišta nekretnina. Hoće li se taj crni scenarij uistinu ostvariti? I kakvo je stanje na dubrovačkom tržištu? Samo su neka od pitanja koje ćemo postaviti našem današnjem gostu, gosparu Franu Beziću, dugogodišnjem direktoru Agencije za nekretnine. Gospar Bezić, dobar dan i dobrodošli u studio Dubrovnik TV Neta. Dobar dan i dobar dan vašim gledalcima. I hvala na pozivu. Dobrodošli. Jutro smo se, nažalost, probudili, Europa, ali cijeli svijet, sa stravičnim zapravo informacijama iz Ukrajine. Rusija je objavila rat i krenula u napad zapravo. U tom kontekstu, kako bi se ta situacija, odnosno ratno stanje, moglo odraziti na tržište nekretnina? Pa slušajte, mislim, u svakom slučaju takva vrsta sukoba nikada ne vodi prema nečemu dobrome. Ja osobno sam dosta optimista i nadam se da ovaj sukob neće eskalirati i da će ostati na teritoriju Ukrajine i Rusije i da će se relativno brzo završiti, jer bi to može biti više bilo neko kao neko upozorenje da Rusija ipak ne misli neozbiljno, nego da misli ozbiljno. A sumnjam da ostale velike sile, uključujući NATO, Ameriku i tako dalje, žele neki konflikt koji bi se raširio, a jer onda u tom slučaju bi to se raširilo i na zemlje Europe, ne samo lokalno. Jel? Tako da, po mome mišljenju, ne bi trebalo biti i nadam se da ne bi previše trebalo utjecati na cijene nekretnina, pogotovo ne u Dubrovniku i Hrvatskoj, jer upravo u takvim nekim kriznim situacijama ja sam nekoliko navrata već do sada govorio, kapital uvijek bježi na sigurnija mjesta. Da. I nekretnina kao takva se pokazala kao jedna od najsigurnijih investicija, dugoročno najisplativijih. Tako da, eto, ja da sada ne bi razmišljao o tome da će doći nekog pada ili čak ni poremećaja u turizmu, jer isto tako ljudi koji imaju para u Rusiji i u Ukrajini, bez obzira na tu vrstu konflikta koja u ovom trenutku postoji, će nastaviti putovati. Jer, a pogotovo će nastaviti putovati za svoj odmor, a i za posao. Jel? Da, neki su već, vidjeli smo proteklim danima, izbjegli zapravo s tog područja. Apsolutno. I činjenica je da, znate što, ratovi se mijenjaju. Nije više 41. 45. 91. tako da nije to toliko... ono jedno što bi nažalost moglo biti po mojem mišljenju problematično, to je ako se uključi još neka od zemalja u taj konflikt, onda to već dolazi do ili mislim eventualno NATO ili tako nešto. Onda to bi moglo biti opasno, ali za sada, evo, ja se nadam da neće na to doći. Kao i svi mi ostali, ratni sukob nam sigurno ne treba. Dobro je naš Držić davnih dana rekao da je rat poguba ljudske naravi. Kad govorimo u tom kontekstu, koliko u smislu stranaca u Hrvatskoj, koliko je naše dubrovačko tržište nekretnina pod utjecajem, koliko stranci kupuju nekretnine i što oni zapravo traže? Dubrovnik. Pa slušajte, mislim, stranci, to je jedno pitanje onako dosta interesantno, jer ima Dubrovnik je oduvijek bio vrlo internacionalno središte i čak i za vrijeme bivše Jugoslavije, pogotovo nakon, imate recimo unutar Hrvatske, imate neke destinacije kao što je Istra konkretno, gdje imate neku dominantnu naciju koja kupuje, kao što tamo kupuju dosta Italijani, Nijemci, Austrijanci, ženi blisko. Dubrovnik je uvijek bio malo specifičan, jer toga što mi nemamo jednu, da možemo reći sada u nas kupuju Rusi, Francuzi, Nijemci, u nas stvarno od stranaca kupuje uglavnom vrlo, vrlo šarolik dio publike i ima ih svih nacija. I uglavnom kupuju zbog toga što im je ovdje ugodno za živjeti i neki čak i za investicije. Pogotovo bilo je to jedan period kad su Irci i Englezi, to je bilo kad je bila izuzetno niska cijena u nas, to je odmah nakon rata, tada je bilo izuzetno velika potražnja
nekretnina za investitore iz Engleske i Irske, koji su međuvremenu uglavnom prodali to što su kupili za dobrom zaradom, a sada uglavnom to kupuju, ajde recimo, ima jedna vrsta, ima jedan segment ljudi, a to je naši koji žive van Hrvatske i koji žele da se vrate ili imaju neku nekretninu, skupili su nešto para i žele da nešto imaju u Dubrovniku. I to ne samo ne Dubrovčani, nego općenito iz cijele Hrvatske. A ostalo je jedan, recimo, bogatiji sloj društva cijele Europe, svijeta i tako. Kakve oni nekretnine zapravo traže? Koje su nekretnine interesantne? Oni uglavnom traže ekskluzivnije nekretnine. To su ili samostojeće kuće u blizini mora ili vrlo elegantni, lijepi stanovi koji su na području uglavnom Ploča i tako atraktivnijih lokacija. Ali ih ima dosta koji kupuju van Dubrovnika, na Pelješcu, Cavtatu, Šupi, tako da eto. Uglavnom to, mislim, više na neki način ono, investicija, ali ladanski investicije. Oblik nekretnine, da. U tom također kontekstu, evo, i mi smo to u jednoj od naših proteklih emisija spominjali, pred Hrvatskom su velike promjene. Trebali bi relativno uskoro uvesti euro, a još prije ući u šengensko područje. Da. Mislite li da bi to moglo imati utjecaj na naše domaće tržište nekretnina? Pa, znate što, mislim, meni su, ja sam u nekoliko navrata imao pitanja kad je bilo, ako se sjećate, kad smo mi ulazili u Europu, to je bilo, ajde, ne baš neposredno, ali vrlo brzo nakon one krize, znači mi smo 2013. ja mislim, ušli, a 2008. počela kriza. Kriza, da. I onda kad se najavio ulazak u Europu, pitali su me mnogi da li će taj ulazak promijeniti, odnosno povećati cijene naših tržišta, naše nekretnine. Ja sam tada rekao da ne, i što se nije ni dogodilo. U nas u stvari je početak oporavka je počeo negdje 2016. 17. 18. 19. Trebalo nam je jako dugo da uhitimo taj korak. Tako da u stvari, mislim, ti neki faktori kao što je ulazak u Schengen, u euro pogotovo, to može čak i smanjiti cijene u nekim slučajevima, jer dolazi do neke, ne znam na koji način reći, obezvređivanje novca, jer mislim, naša kuna je stekla neki, neki imidž, a sada kad to prelazi u euro, sve će cijene porasti, onda može doći do laganog pada nekretnina. Ali, tako da, mislim, to nije, u nas uglavnom na cijene u Dubrovniku, po mojem mišljenju, najviše utiče međunarodna bankovna situacija. Uh-huh. Kad dođe do bankovne krize, onda ćemo ovdje to osjetiti. Nadajmo se da to neće biti. U proteklom tjednu zapravo smo dobili jedno alarmantno, možemo reći, upozorenje od europskih financijskih regulatora. Naime, naveli su niz država članica EU kojima po njihovom mišljenju prijeti slom tržišta nekretnina. Neki od razloga su ekspanzija, to je eksplozija cijena stambenih kvadrata. Mislite li da nam se stvarno može dogoditi takav jedan crni scenarij? Pa, znate što, osobno mislim da se to ne bi trebalo dogoditi. Jedina mogućnost pada kredita je da ako banke počnu stavljati na problematično kredite, nove kredite koje žele izdavati, da budu skuplji i teži za dobiti, to onda može dovesti do pada cijena. I toga što kad imamo jeftine kredite, ljudi su jednostavnije i odlučiti za kupnju nove nekretnine, bez obzira na cijenu koja je. A kad nemate povoljan kredit, hvala Bogu da onda automatizam, mislim, razlog vrlo visokih cijena nekretnina u Dubrovniku, meni su rekli neki prijatelji, govori, kad na televiziji govoriš, onda ljudi pričaju i govori onaj što govori o velikim cijenama. Ali to je činjenica, nažalost, situacija je takva da, mislim, nisam ja, niti agencije ne odlučuju o cijenama, nego tržište. Naravno. A ono što se događa u Dubrovniku, to je da je pomanjkanje stanova koji su, ajde recimo, za mlađe dubrovačke obitelji koje imaju mogućnost kupiti stan.
Takvih nema jako veliki broj, ali ih ima. Ima dosta pomoraca, dosta privatnih obrta i mladih biznismena koji relativno dobro zarađuju, koji sebi mogu priuštiti da kupe stan od 50, 60, 70 kvadrata ili više. A u Dubrovniku faktički u zadnjih dvije godine skoro da niti jedna novogradnja nije napravljena. Vrlo je veliki problem što se ja i razumijem stav grada Dubrovnika da treba ograničiti izgradnju, ali mislim da je to trebalo definirati prije, jer mislim veće zone su određene i na osnovu toga bi se trebalo ishoditi dozvola koja se traži, a ne da se čeka po godinu, dvije ili više godina da se dobije građevinska dozvola, to samo poskupljuje cijenu stana. I toga što, hvala Bogu, investitor koji ulaže u izgradnju neke nekretnine sa 5, 6, 10 ili više stanova, ako on čeka 2 ili 3 ili 4 godine da bi dobio dozvole, da bi mogao početi graditi, to znači da on 3 godine troši novac, a ne dobiva povrat. Prema tome, automatizmom da je ta nekretnina skuplja. Znači, tako, nažalost, ja se nadam da se to... A onda još ima druga stvar u Dubrovniku, da je jedan veliki broj stanova prazan, u kojemu niko ne živi, koji služe isključivo za najmove, što mislim da je, po mome mišljenju, loše regulirano, jer bi se trebalo znati koji stanovi se mogu davati u kratkoročni najam, a koji ne mogu. To, ko da sada, ne znam, uzmete butiku na Stradunu i stavite stan i reći to je stan koji se iznajmljuje, mislim, to je nemoguće. To što je butika na Stradunu, butika na Stradunu. Ali garaža na Iva Vojnovića nema isti status. Znači, garažu možeš napraviti da bude apartman, što po mojem mišljenju nije prihvatljivo. Jer prvo što oduzimaš mjesto za auto, a drugo što mislim, ljudi spavaju stvarno na bilo kojem mjestu. Sada možete poći kroz grad da vidite koliko garaža ima i su stanovi preuređeni u stanovi. Veliki broj, da. Tako je. Onda s druge strane, stanovi koji su u stambenim zgradama, koji nisu namijenjeni za kratkoročne najmove, također se iznajmljuju za kratkoročne najmove. Znači, tu treba po mojem mišljenju regulirati. Ako imaš stambenu zgradu ima ih po gradu, jeli, koje su definirane kao apartman, kao poslovni prostor apartman, u tim zgradama bi trebalo da se može samo iznajmljivati, a ne živjeti. I obratno. Uh-huh. Ono gdje je stambena zgrada, da može biti samo za stanovanje, odnosno dugoročni najmovi. I da. To bi, ja mislim, dosta promijenilo sliku, a i cijenu ta grada. Ako se ne varam, to su neke europske države napravile, regulirale su. Ide. Znate što, u nekim državama to je relativno nova pojava. Kod nas to već dugo vremena je na snazi, ali jednostavno nije regulirano. To je jedan segment poslovanja koji na nikoji način nije reguliran. Smatrate li da bi tu onda najbolje bilo ići u zakonske izmjene na razinu države ili da bi na neki... Ja mislim da to, ja ne znam sada na koji način se to može napraviti, ja pretpostavljam, jer nisam pravnik, tako da ne želim da ulazim u te neke diskusije, ali mislim da se to na nivou grada može regulirati. Koliko je, evo imali smo proteklo razdoblje pandemije, zapravo smo još u pandemiji, ako se svi nadamo da to dolazi kraju, koliko je pandemija utjecala na tržište nekretnina? Nekako smo se svi nadali da će možda doći do stabilizacije, to jest uravnoteženja cijena. Mnogi su smatrali da će doći do velikoga pada. Međutim, upravo došlo je do suprotnoga, da je došlo do značajnog povećanja cijena i to je opet ono što smo malo prije govorili, da je nekretnina jedno sigurno utočište i da ljudi koji imaju novca najsigurnije se osjećaju kad imaju nekretninu. Jer nekretnina, ako i dođe do neke krize, kao što je bila ova 2008. Kad dođe do takvih kriza, cijena nekretnine padne u jednom izvjesnom periodu, ali ponovno se vraća. A nešto drugo u što uložiš, ako padne, palo je. Ako neke dionice padnu, one su pale, dođu na nulu i nema više ništa. Tako da, ovo je uglavnom nekretnina, pogotovo u Dubrovniku na kvalitetnim lokacijama, je jedna vrlo dobra investicija. I to se zapravo vrlo lijepo čitava kad uspoređujemo hrvatske statistike sa europskim. U Hrvatskoj zapravo većina
ljudi koji žive u stambenim jedinicama, mm-hmm. kućama, u bilo kakvom, znači, obliku, ovoga, su vlasnici te nekretnine. A u Europi je taj postotak oko 20%. Je li to zapravo stvar našega mentaliteta i koliko je to dobro da ljudi zapravo štede u nekretninama? Pa, slušajte, to je definitivno pitanje našeg mentaliteta, radi toga što kod nas je uvijek bilo to da u stvari hoćeš svoju kuću. Mislim, to je na neki način cilj, životni cilj jedne obitelji, jednog čovjeka, da stekne nekretninu i da u njoj onda nastavi obitelj živjeti. Zato se vrlo često znalo događati da, pogotovo prije onoga drugog svjetskog rata, između dva rata, jeli, su ljudi počeli graditi kuću, pa bi onda došli do prvog kata, ostavili gore. Da iduća generacija nadogradi. I to je bilo jako puno takvih nekretnina, pogotovo van grada. Međutim, činjenica je to da isto razlog tome je također i ta nesređena, nedefinirana situacija, jer ti u Dubrovniku jednostavno ne možeš doći do stana koji je za najam. Za dugoročno. I u kojemu se ti možeš osjećati sigurno. Jer toga što u Njemačkoj, u Austriji, u Francuskoj imaš jako puno velikih firmi ili država koji imaju stanove u vlasništvu i iznajmljuju po nekim normalnim cijenama i ti nemaš straha da ćeš iz te nekretnine biti izbačen radi toga što ovo ljeto je Peru rekao neko da će biti bolje zaraditi za sezonu i onda reći, znaš što, meni je žuo, ali ti ćeš ovo ljeto pušćati. Tako da mislim, to je stvar koja, nažalost, kod nas nije u potpunosti izdefinirana, ni regulirana i onda faktički zavisi ćeš od dobre volje nekoga. Vlasnika te nekretnine. Kad spomenuli smo tu da mnoge nekretnine u Dubrovniku zjape prazne, već se dugi niz godina na razini države govori o uvođenju poreza na nekretnine za upravo takve nekretnine. Smatrate li da bi to takvo uvođenje poreza dovelo do pozitivnih pomaka na tržištu? Znate što, uvođenje poreza je uvijek negativno za svi. Da, ljudi ne vole čuti uopće riječ porez. Znate što, stvar je da po mome mišljenju tu bi trebalo pristupiti stvarno jako oprezno, jer i vrlo, vrlo dobro definirati što u stvari i na koji način, jer nažalost naš narod je takav da je sklon tim podmićivanjima i korupciji i tako dalje. I uvijek se takva vrsta zakona najviše odrazi na one koji imaju najmanje para i onda dođe do nekih, po mojem mišljenju, socijalnih slučajeva. Tako da mora biti vrlo oprezan na koji način taj zakon unijeti, ali mislim da će biti prisiljeni zbog Europe, jer mi smo na neki način ipak član te zajednice i moramo se koliko toliko prilagoditi onome što oni traže, što misle da je potrebno. Kad govorimo opet o tržištu u cjelini, u proteklo vrijeme se jako puno govori da su možda i državne subvencije za kredite, konkretno APN, doveli do porasta cijena nekretnina na tržištu. Što vi mislite o tome? Ne vjerujem da su to apsolutno ne mogu dovesti takve mjere do povećanja. Prvo što mislim, to je relativno mali broj takvih kredita, a onda mislim tamo je i definiran limit cijene, tako da mislim da pa će to bi trebalo smanjiti cijenu, ali ne smanjuje, jer po mojem ne bi to trebalo biti. Da pa će, mislim, meni je drago da to postoji zbog mlađih ljudi, da mogu sebi naći stan i da se da uspiju da imaju svoje neđe gdje mogu živjeti, to da. Zapravo da, APN ima određene kriterije po pitanju iznosa i pretpostavljam da taj iznos koji je relativno mali za dubrovačko tržište u nas previše ne utječe na naše tržište. Ne, apsolutno, nikako. Mislim, oni imaju ti njihovi kriteriji su i na cijenu nekretnine, znači ne samo koliko oni davaju kao poticaj, nego kolika je cijena nekretnine, tako da mislim da bi tu trebalo da pače da budu cijene manje nego veće.
Što bi možda preporučili mladim obiteljima koji se u ovom trenutku gledaju kako doći do te svoje prve nekretnine, kako se skućiti? Je li sad povoljni trenutak za jedno takvo ulaganje? A slušajte, trenutak je uvijek povoljan. Ali pogotovo sad zbog toga što su upravo krediti koje banke daju su dosta povoljni. Ali mislim da bi naši mlađi ljudi trebali da se ipak orijentiraju više na van grada, znači na područje Mokošice, Župe i tako, mislim. Jer svaku stvari hoće da bude tu. Naravno, svi bi to htjeli. Da, ja mislim konkretno, mi nažalost nismo u stanju vidjeti dovoljno unaprijed koliko bi trebalo. Ja sam malo stariji od vas svi skupa ovdje, pa znam. Ja konkretno kad sam ja doselio u Lapa, do Lapa da je bilo 50 kuća. I tada niko nije htio tu živjeti, to je bilo ko na kraj svijeta. Danas je Lapa centar svijeta i sad niko ne bi htio poživiti neđe drugo. A biti vrlo vjerojatno će osvojenik, može biti u sljedećih desetak godina, biti isto tako centar kao što danas Lapa. Tako da mislim, ne bi trebalo tu da mi, jer grad se širi i općenito, ako želimo da živimo u Dubrovniku, onda trebamo se prilagoditi tome. Vaše predviđanje je zapravo u skladu s nekakvom politikom stambenom grada Dubrovnika, prema kojoj bi se Dubrovnik trebao širiti na Osvojnik, na Poobrežje i te lokacije. Biti zašto da ne. Mislim, to bi, samo ono što je vrlo bitno, to je da grad Dubrovnik, po mome mišljenju, osim infrastrukture koja je sad koliko toliko primjerena, znači sam put za doći gore, ali treba osigurati i ostale preduvjete da bi ljudi stvarno gore želili živjeti. Jer ti ako imaš prvu butigu u Mokošici ili u gradu, naravno, hvala Bogu da ti je to, ili ako ti je škola u Gruži, a živiš gore i vrtić i tako dalje. Znači, a to sve grad radi. Ne radi to privatno. Naravno, što se prije formira neki centar, to će prije se to i ostvariti. Gospod Bezić, zahvaljujem što ste danas došli u našu emisiju. Zahvaljujem vam što ste me pozvali, pozdravljam vaše gledatelje. Ja se nadam da sam pomogao koliko toliko u nekim dvojbama koje eventualno oni mogu imati vezano za nekretnine. I kad god je trebalo, slobodno me zovite. Dragi gledatelji, evo čuli smo mišljenje gospodara Bezića, do sloma tržišta nekretnina ne bi trebalo doći, a mladim obiteljima koji razmišljaju o kupnji svoje nekretnine, ovo je možda jedan od povoljnijih trenutaka. Lijep pozdrav, do sljedećeg tjedna.